Bivši šef vlade Ivo Sanader tvrdi u London nije otišao ni kao hrvatski, ali ni mađarski svjedok, već dobrovoljno. Saslušanje u sporu koje je Hrvatska prije više od 2 godine pokrenula protiv MOL-a. Mene nije ni jedna strana ni druga pozvala, mene je pozvao predsjednik arbitražnog suda, ja sam se odazvao jer želimo braniti svoju čast i svoje uglede. Svjedočio je s istim argumentima koje je iznosio i u vlastitoj obrani u slučaju INA MOL i pred hrvatskim sudom. I podsjeća da ključni svjedok na temelju čijeg iskaza je osuđen, novac nije vratio. Nikakvog mita nije bilo. Ja sam to tvrdio jučer, to tvrdim danas i to ću tvrditi sutra. A oni koji tvrde da je mita bilo, neka najprije nagovore Ježića da plati to mito u hrvatski proračun. O čemu mi govorimo? Šta se svi u Hrvatskoj pravimo ludi? Tužbom protiv MOL-a Milanovićeva vlada osporava ugovor koji je INA prepustio Mađarima, ali i ugovor o plinskom biznisu. Bivšem ministru gospodarstva, jedan od aduta, bila je nepravomoćna presuda prema kojoj je Sanader podmićen s 10 milijuna eura. Gdje ste sad domoljubi? Zar nije taj čovjek prije 10 godina prodavao domoljublje i pričao o tome kak je on veliki zaštitnik hrvatskih interesa? Gledajte gdje je sad. Bojim se da se taj scenarij ne ponovi danas. Ja nisam izdajnik, ja sam branio hrvatske interese, ti ugovori su dobri, ti ugovori su korisni za Hrvatsku, ti ugovori koje smo potpisali 2009. godine su donijeli veliki profit INA-i. Ustavni sud lani je srušio presudu i sve vratio na početak. Ići samo temeljem činjenice da imate nepravomoćnu presudu, apsolutno neprihvatljivo. Oni su išli na temelju jedne činjenice koja nije u tom trenutku bila dokazana. Vrdoljak uzvraća, hrvatska tužba bila je odgovor na Mađarsku u Washingtonu. Mi smo morali pokrenuti arbitražu da ne isplatimo neosnovano 2,5 milijarde kuna. Da ja nisam pokrenuo arbitražu, ja bi danas vjerojatno bio u zatvoru zato što nisam štitio nacionalne interese. Ishod međunarodnog spora, tvrdi Orsat Miljenić, neovisan je od postupka protiv Sanadera. Arbitraža nije vezana odlukama u kaznenom postupku. Meni je žao što još prije nije krenuto. Ako smatramo da je to loše, mi smo smatrali da je to loše. Još nedavno arbitražu su smatrali nepotrebnom, danas HDZ bez komentara. Način na koji su upravljačka prava u INA-i završila u mađarskim rukama, MOST-ov potpredsjednik ne odobrava. Smatram da se od arbitraže ne smije u apsolutno nikakvom načinu odustati. Dok se postupak ne okonča, aktualni ministar gospodarstva ne želi o njemu govoriti. Šute i hrvatski pregovarači. Arbitražni spor mogao bi završiti do jeseni.